Bježi lijevo, desno. Ajmo da imamo ste u glavu. Nećemo više, jevo te, upće nas. Treba uz dole nis staviti. Gdje ću staviti, ne može ova traka, ne lijepi. Ne lijepi. I jevi me, mati. Pa ne može. Pa ona je spala dole, bu. Kurac spala. Isusa ti Bog. Idu. Prelomle ovo.